A gost je gospodin Josip Zahar, savjetnik predsjednika Hrvatske gospodarske komore. Želim vam dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, Međunarodni dan migranata je. Mi u Hrvatskoj imamo priličan priljev stranih radnika. Bavili ste se proteklog cijelog tjedna, mislim bavite se već mjesecima, ali proteklog tjedna je bilo izuzetno živo u Hrvatskoj gospodarskoj komori. Osnovana je Agencija za zapošljavanje stranih radnika. Možemo li malo više dobiti informacije od vas o tome? Pa svakako, dakle, na krilima nekakvog ekonomskog rasta u Hrvatskoj koji nam je potreban i dalje i u većim volumenima, javila se potreba za velikim brojem radnika. Nažalost, naš tradicionalni bazen iz našeg zavoda za zapošljavanje je tu presušio. Ljudi više nema koji su za područja i sektore koji su potrebiti, dakle građevina, turizam, industrija, promet, logistika, trgovina zadnje vrijeme. Nema ih ni u okruženju naše tradicionalnom, odnosno sve ih je manje, poput Bosne, Srbije, Makedonije. I, dakle, velik broj dolazaka je upravo iz dalekih azijskih zemalja. Dakle, moramo osigurati dostupnost radnika gospodarstvu da bi i dalje mogli pratiti ono što se u Europi događa u zemljama koje su daleko razvijenije bili gospodarski od nas. Dakle, ovogodišnji rast je zadovoljavajući relativno, ali u idućim godinama su nam potrebne veće stope rasta, a zbog toga su upravo i radnici nasušna potreba i jedna od najvećih izazova gospodarstva danas. Povećane su kvote za zapošljavanje, s godinama su se i mjesecima zapravo sve više povećavale. Kolika je brojka? Gdje se sad krećemo? Koliko dakle, više onih klasičnih kvota i nema. Sad se radi na drugi način, provodi se test tržišta rada, određena su zanimanja. Dalo je to određenu propulzivnost bolju i jaču, no vjerujemo da će zakon koji bi morao doći, odnosno biti izglasan u prvom dijelu iduće godine, donijeti još većoj propulzivnosti i brzini zapošljavanja i dolazaka tih potrebitih radnika. Koliko ih je, dakle, u prvih 11 mjeseci do kraja studenog izdano je preko 164.000 radnih dozvola, što je dosta puno, što je u odnosu na 130 cijelu prošlu godinu jako puno. Dakle, mi vjerujemo, to su nam procjene od početka godine naše kad smo se počeli baviti tvrđe i odredili to područje kao strateško, jedno od strateških područja Hrvatske gospodarske komore za djelovanje u ovoj godini i idućim godinama. Vjerujemo da će se te procjene, da će se ostvariti naše procjene, to je između 170 i 180 tisuća ljudi izdanih radnih dozvola, što novih, što obnovljivih, što sezonskih. Da, i još povećanja. Evo, sad ste spomenuli neke od resora, dakle turizam, građevina, industrija. Kako se snalaze ti ljudi kada dođu? Malo čas je naša Nataša Vidaković spomenula da će se uvesti vaučeri za učenje jezika. Dakle, treba ih čim prije socijalizirati uopće u cijelo društvo. Pa gledajte, mi smo pred, vjerujem, zaključenje jednog sporazuma Hrvatska gospodarska komora, Ministarstvo rada i Hrvatski zavod za zapošljavanje, gdje radimo nekoliko mjeseci već na tome, koji bi morao donijeti upravo ovo što ste vi sada rekli i najavili, da u tim zemljama iz koje nam ljudi dolaze već prethodno educiramo dijelom da li i oko jezika, jezične barijere i oko određenih vrsta načina zanimanja, da nam ne dolaze, dakle, oni koji imaju kvalifikaciju, ali ne za potrebiti posao u Hrvatskoj. Vaučeri, dakle, to je promišljenju isto tako Ministarstva rada i našem tom sporazumu da bi izdali vaučere, jer je potrebno stvarno, barem djelomično, kod samog dolaska poznavati jezik. Sektori i građevine i turizma, koji su najveći, imaju najveću apsorbciju tih ljudi, dakle građevina preko 60.000, turizam preko 40.000. Bez osnove znanja hrvatskog jezika je vrlo teško i opasno. Dakle, na građevini mogu reći da je i opasno, a u turizmu je ta razina usluge daleko niža od potrebite usluge. I vjerujem da će barem tim osnovnim znanjima, vaučerima koji će se dodijeliti, naravno oni jesu određeni trošak, ali je i pretpostavka da taj čovjek bude bolji, da će se puno brže integrirati i u posao, ali integrirati u hrvatsko društvo.
Što se tiče agencija koje, preko kojih dolaze svi ti ljudi u Hrvatsku, je li tu došlo do, na neki način, pročišćavanja? Jedno vrijeme su nicale kao gljive posle kiše. Pa još nije. Dakle, mi upravo na ovom velikom broju zapošljavanja to se pojavio kao novi vid biznisa. Da, ljudi nažalost vide priliku, iskoriste priliku i mi smo dobili unutar godinu, dvije, praktički preko 600 agencija za zapošljavanje, što na dakle, regiji, što na daleko istočnim azijskim zemljama. Naravno da tu ima svega i svačega, ali upravo zbog toga mi smo potakli i neke od najboljih vodećih agencija da se napravi, odredi i odradi osnove zajednica kod HGK, dakle u cilju promicanja kvalitete, u cilju određenih znanja, ali i u cilju regulacije te djelatnosti. Budući da je stvarno bilo svega i svačega i na samoj osnivačkoj sjednici i skupštini se izreklo dosta tih riječi. Ja vjerujem da će ti ljudi raditi pozitivno i da će se iskristalizirati kako bi zajedno sa gospodarstvom predstavili njih i njihovo djelovanje, dakle, unutar zakonskih okvira koji moraju biti, koji su na dobrobit i zemlje i gospodarstva, a i tih ljudi koji dolaze u Hrvatsku i podigli taj standard i kvalitetu dolazaka te tog imigracijskog dijela stanovništva iz drugih zemalja i integraciju, dakle, kao što sam rekao, u gospodarski milje, ali i u milje država. Dakle, to je jedno od krucijalnih utjecaja i na društvo i na gospodarstvo. S toga je potrebna određena regulacija. Da. Pitala sam vas to zbog toga što pojavile su se vijesti, naravno, u javnosti da neke agencije koje dovode strane radnike iskorištavaju te strane radnike, prije svega jer im naplaćuju užasno velik novac da bi uopće došla u Hrvatsku. Nakon što dođu u Hrvatsku, ne žive u adekvatnim uvjetima, smještaju se u stanove gdje ih boravi po nekoliko desetaka u jednoj kući obiteljskoj i slično. Gledajte, Hrvatska gospodarska komora je provela jedno indikativno istraživanje na određenom broju gospodarstvenika, odnosno poslodavaca, oko stanja i oko cijene troška rada. Dakle, ja ću reći da mi sugeriramo i hrvatsko gospodarstvo u prvom uvijek prva želja je zaposliti radnika i čovjeka iz Hrvatske, potom iz zemalja u okruženju, budući da su brže integrirani u poslovne procese. Ali ova potreba koja se dogodila za tim stranim radnicima dovela je ovo što ste vi malo prije rekli. Dovela je dobrih stvari, ali dovela je i dosta loših stvari. Dakle, moram reći ovdje da je cijena tog stranog radnika u startu dosta veća. Ne zbog samo zbog veće plaće, one su ujednačene i sa domaćim i sa radnicima iz okruženja, ali trošak samog dovođenja, trošak dozvola, avionskih karti. Dakle, s jedne strane se zaduži taj radnik u domicilnoj zemlji kod domicilne agenata, s druge strane se zaduži kod ovih agenata, dakle i gospodarstvo, i to se mora platiti i vratiti. Zbog toga, dakle, se često javlja kod nekog dijela agencija da tog čovjeka prodaju od jednog do drugog poslodavca. Dakle, kao bjelorobljen. Tako, vjerujem da će to i ovaj novi zakon koji je predlagatelj u jednom dijelu i predlaže, da će on dosta stvari riješiti. Budući da se proširuje, dakle, i vrijeme boravka produžava zaposlenika iz jedne na tri godine mogućnost, pa promjena zanimanja unutar trajanja dozvola kod poslodavca, pa onda promjena nakon godine dana, promjena poslodavca, i vjerujem da će to sve skupa riješiti u Hrvatskoj jedan dio pitanja. Ne sve, ali jedan dio. Dakle, mi smo nova zemlja u tom pogledu. Mi smo uvijek bili iseljenička zemlja koja smo punili, dakle, s našim ljudima od 60. godina razvijene europske zemlje poput Njemačke, Austrije i drugih zemalja. Sad smo se, osim što nam je dio ljudi, dakle, unazad 5 godina naše mlađe populacije je otišao, ali smo se pretvorili u useljeničku zemlju. Dobro, ali radite i na predstavljanju na potencijalnim tržištima radne snage. Tako, taj sporazum koji je pred nama, koji vjerujemo da će se isto iskristalizirati i ubrzo riješiti i dogovoriti, je zaključen, bi bio trebao biti zaključen upravo zbog toga da na tim stranim tržištima, velikim tržištima, od kud nam najviše ljudi dolazi, to je
to su zemlje poput Nepala, poput Indije, Filipina i Bangladeša i nekih drugih, osim iz ovih zemalja u bližem okruženju. Vjerujemo i dio našeg izaslanstva je bio u Južnoj Americi. Dakle, o povratku dijela našeg stanovništva treće i četvrte generacije od tam, ali i stanovništva koje je otišlo u europske zemlje. Vjerujemo da će dakle, taj dio i taj doprinos gdje bi u tim zemljama predstavili našu zemlju kao pozitivnu zemlju s pozitivnim radnim okruženjem, a s druge strane i pokrenuli ono učenje od početka našeg razgovora, učenje hrvatskog, učenje od određenim zanimanjima koje su potrebe, da se ovdje neko ne aklimatizira predugo, nego da to bude u procesu rada vrlo brzo čim dođe, da će doprinijeti toj propulzivnosti i kvaliteti ljudi koji dođu u Hrvatsku. Možemo li već sada recimo reći, je li se pokazalo, kristaliziralo iz koje zemalje dolaze radnici koji su savjesni i bolji? Da, još uvijek imamo, na sreću ću reći, najviše dolazaka iz Bosne i Hercegovine. S druge strane, tu su nam Srbija, Makedonija, ali su tu i Nepal, Filipini, Indija i te zemlje. Teško je reći koje je bolje. Oni su dijelom praktički specijalizirani, mogu reći, u svojim zemljama. Filipini od uvijek u svijetu pune i rade sa ljudima u turizmu, u ugostiteljstvu, u nekim zanimanjima poput medicinskih sestara, njegovatelja i tako drugo. Dok Indija, Nepal veliki dio svojih ljudskih potencijala ima i na Bliskom istoku, u arapskim ovim zemljama Srednje Azije, u građevini, na naftnim platformama, u strojarstvu i tako. Tako da razne zemlje imaju razne profile ljudi i slično se i kod punjenja događa. Dakle, mi imamo u biti u građevini najviše Indijaca i Nepalaca i Bangladežana, osim našeg ovih ljudi iz okruženja, kao što sam rekao, Bosne, Hercegovine, Srbije, Makedonije, Kosova. A dio, dakle, u turizmu, u ugostiteljstvu se isto tako povlači iz Nepala, ali većim dijelom i iz Filipina. Imate li možda još jedan podatak evo, koji sigurno zanima naše gledatelje, a to je nakon 3 godine, rekli ste da će biti razdoblje od 3 godine koliko može radnik strani biti u Hrvatskoj, da traže azil da ostanu trajno u Hrvatskoj ili jednostavno smo im destinacija da odu negdje dalje nakon što... Pa jedan dio, ja vjerujem, znate, da će i ovaj rast našeg gospodarstva doprinijeti povećanju plaća kako za naše stanovništvo koje je ovdje, što dakle mi smo dio Europske unije, članovi smo Europske unije, uveli smo euro, dio smo Schengena, dakle i taj rast plaća da bi zadržali i svoje stanovništvo, odnosno povratili, što je želja svima, povratili naše ljude ili barem dio ljudi koji su nam otišli zadnjih godina u Hrvatsku i dali im radna mjesta koje su bolje plaćena, tako i tim povećanjem statusa plaća će sigurno i ti ljudi koji nam dođu u Hrvatsku jedanput iz ovih zemalja, da li iz okruženja, da li iz dalekih zemalja, ja vjerujem naći ovdje svoje pozitivno radno okruženje i ostati duže integrirani u naše društvo. Ono što vas moram pitati još evo pred kraj razgovora, imate li potporu onoga što radite? Dakle, za zakon za koji ste rekli, naravno treba lobirati i prema saborskim zastupnicima da bi on u konačnici prošao u Hrvatskom saboru. Kako tu stojite? Pa ja moram reći da smo tokom ove godine, od početka godine, praktički organizirali nekoliko okruglih stolova, pa jednu veliku konferenciju gdje su nam partneri uvijek bili i Hrvatski zavod za zapošljavanje, i Ministarstvo rada, i Ministarstvo unutarnjih poslova. Dosta surađujemo, slušamo jedni druge, predlažemo jedni drugima. Ja vjerujem dakle, da će i neke te novele zakona koje će se donijeti doprinijet tome, a svi mi kad gledamo što se događa u velikim europskim gradovima, imamo određenu skepsu, no potrebe gospodarstva, rekao sam, takve su kakve jesu. Želja je i nama u Hrvatskoj gospodarskoj komori, želja je gospodarstva, vjerujem, želja je i države, državnih tijela, da probamo povratiti, moramo sve učiniti da bi svoje ljude doveli nazad, da bi doveli i dio ljudi iz onih iseljenika koji su otišli 60. i 70. godina ili prije, koje su već treća, četvrta generacija, dali na školovanje, na studiranje, pa će dio ljudi ostati poslije tu, ali
očito je pred nama i ono što ove velike europske zemlje imaju dugi niz godina, to je da za rast, za probitak, za poboljšanje i investicija i života u domicilnoj zemlji će potrebno i biti taj dolazak ljudi u Hrvatsku iz cijelog svijeta. Hvala vam puno za danas. Evo, malo odmora pred blagdane. Želim vam ugodne blagdane u ime N1 televizije, a onda u novoj godini nove vijesti, novi radnici, novi zakone. Nadam se pa ćemo se ponovo vidjeti. Eto, hvala i vama. Doviđenja.